Situacija na području Varaždinske županije vezana uz širenje zaraze novim koronavirusom je zabrinjavajuća. Moglo se između ostalog čuti prilikom obraćanja načelnika stožera civilne zaštite Varaždinske županije Roberta Vugrina i ravnatelja opće bolnice Varaždin Nenada Kudelića predstavnicima medija. Naime, tijekom 24 sata u Varaždinskoj županiji evidentirano je 116 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a testirano je svega 389 uzoraka. Još 6. listopada su Varaždinsku županiju svrstavali među regije koja se najbolje bori protiv virusa, a samo 2,5 tjedana kasnije različiti priznati instituti nas deklarirao kao regiju povišenog rizika i za povratnike u Njemačku određuju dvotjednu karantenu. Još prije 2,5 mjeseca, odnosno još prije 2,5 tjedna, u bolnici smo svega imali 5 osoba na bolničkom liječenju, a sada se taj broj već usedmerostručio. Broj testiranih uzoraka se nije toliko povećao koliko pojavnost virusa unutar uzetih uzoraka. Još proteklih mjeseci imali smo pojavnost među uzetim uzorcima od nekakvih 3-4%. Sada, evo na današnji dan, 30% svih uzetih uzoraka su pozitivni. Imamo sve učestaliju pojavnost u zdravstvenom sustavu, s naglaskom na bolnički sustav, u odgojno-obrazovnom sustavu, u gospodarstvu. Niko nije imun na sam koronavirus i na posljedice koje zapravo samo gospodarstvo, samo zdravstvo ima. 811 slučajeva od početka pandemije, od 1. ožujka, posebno zabrinjavajuće da skoro 50% se veže na slučajeve unazad 7 dana. Kao što je istaknuo Vugrin, bili smo druga najbolja županija, a sada smo među 4 najgore, s najvišom incidencijom u 7 dana na 100.000 stanovnika. Stoga je županijski stožer civilne zaštite zbog loše epidemiološke situacije u Varaždinskoj županiji uputio danas Nacionalnom stožeru civilne zaštite novi prijedlog izmjene odluke o uvođenju nužne epidemiološke mjere na području Varaždinske županije. Tako dugo, dok takvu suglasnost i takvo odobrenje ne dobijemo, najozbiljnije dajemo preporuku da se sve te mjere, a koje smo posredovali i vama medijima i svim lokalnim stožerima civilne zaštite, da se stvarno od današnjeg dana što striktnije pridržavaju kako bi prekinuli ovaj izuzetno negativni trend, ovaj izuzetno opasni trend koji ima izrazito opasne posljedice za bolnički sustav. O iznimno složenoj situaciji u Varaždinskoj bolnici ravnatelj opće bolnice Varaždin Nenad Kudelić između ostalog je istaknuo. Prije 10 dana u općoj bolnici Varaždin na liječenju se nalazilo 5 do 6 pacijenata. Unutar 48 sati ta brojka je skočila na 10, a unutar zadnjih 10 dana, odnosno unutar zadnjih 7 dana, brojka se utrostručila. Znači, mi tako moramo napraviti određene reorganizacijske pokrete unutar bolnice kako bismo mogli osigurati dodatne kapacitete, kako bi povećali kapacitet za prijem bolesnika oboljelih od COVID-19 bolesti. Dodatna problematika koja se pojavila je drastično povećanje broja zaraženih djelatnika unutar bolnice, kao i onih koji su u samoizolaciji. Mi danas govorimo o proboju virusa u bolnicu i na današnji dan praktički da nema odjela u ovoj bolnici gdje barem netko od djelatnika nije pozitivan. Znači, danas govorimo o odjelu za interne bolesti, o kirurgiji, o fizikalnoj medicini, o upravi, o tehničkom uslužnom odjelu, o urologiji, o otorinolaringologiji. Dakle, to su sve odjeli na kojima zapravo imamo proboj virusa. Na današnji dan mi imamo 30 pozitivnih djelatnika i 51 djelatnik nam je u samoizolaciji. Znači, samo zahvaljujući koronavirusom iz stroja je izbačen 81 djelatnik. To čini 4,5% ukupnog broja zaposlenih. I naravno da sa takvim naglo smanjenim brojem zdravstvenih djelatnika ne možemo
raditi u punom opsegu kao što smo to radili do sada. Ako pogledate učestalost zaraze, mi smo u ovom trenutku došli do podatka da je 8 puta više zdravstvenih djelatnika pogođeno koronavirusom u odnosu na opću populaciju na području Varaždinske županije. To je izuzetno zabrinjavajući podatak koji prijeti urušavanjem zdravstvenog sustava, bolničkog zdravstvenog sustava, ne samo u Varaždinu nego i šire. I zbog toga, evo, još jedanput apeliramo zaista na odgovorno ponašanje svih naših sugrađana, jer isključivo u ovom trenutku o njima ovisi brzina širenja koronavirusa, koji se onda direktno reflektira na bolnički zdravstveni sustav. Situaciju dodatno otežava činjenica da su veledrogerije prestale s isporukom lijekova. Opća bolnica Varaždin za sada još uvijek ima određene zalihe koje mogu potrajati nekakvih sljedećih 7 do 10 dana. No, ukoliko se nešto ne riješi na državnoj razini, na prvom udaru će, nažalost, biti hitni pacijenti i onkološki pacijenti. U reorganizaciji rada bolnice ukinut će se određeni dijagnostičko-terapijski postupci, a određeni hladni zahvati morat će se prolongirati. Plan je u svakom slučaju zbrinuti apsolutno sve hitne pacijente, sva akutna stanja, svu djecu i sve onkološke bolesnike. Zbrinjavanje onkoloških bolesnika u ovom trenutku zapravo ovisi o opskrbi lijekovima. Iskreno se nadamo da će se to pitanje riješiti i u svakom slučaju zbrinjavanje tih kategorija bolesnika kao i zbrinjavanje bolesnika sa COVID-19 bolesti su prioritet. I ja vjerujem da ćemo taj dio uspjeti odraditi u punom opsegu, a sve naravno ostalo ovisi o mogućnostima. O mogućnostima i dostupnom osoblju. Znači, mi smo sada već odgodili dio hladnog programa, radi se o nekakvim naručenim operacijama za koje inače postoji lista čekanja i koje nisu od vitalnog značaja za naše bolesnike. Procijenili smo da je puno veći rizik za te bolesnike u ovom trenutku njihov boravak u bolnici i potencijalna zaraza unutar bolničkog kruga od same činjenice da će se taj zahvat možda prolongirati kroz nekoliko tjedana.